Lokalni specijaliteti u baranjskim krajevima dovoljan su motiv za posjet mjesecu baranjske kuhinje koji započinje u subotu Paprika Festom koji se tradicionalno održava povodom dana sela Luga. Već 15. po redu festival odvija se kroz dva dana gdje će se predstaviti najbolje začinske paprike na sajmu proizvođača začinske paprike, kao i natjecanje i izbor najbolje ljute i slatke paprike. U subotu u 12 sati već počinjemo sa i natjecanjem u jedinu ljute paprike, gdje će se nekoliko natjecatelja morati izboriti za titulu najboljeg, ajmo reći, takmičara u jedinu ljute paprike, gdje će morati proći čak 9 sljedeva izbora najgorih i najljućih paprika, od kojih je 9. Karolina Reaper možda i najljuća paprika poznata u svijetu. Nakon što oni najhrabriji završe s natjecanjem u jedenju paprika, na redu je svečano otvorenje Paprika Festa u 13.30 sati, nakon čega slijede nastupi kulturno-umjetničkih društava u samom srcu sela. Tu smo pripremili zabavan program za sve posjetitelje, koji će moći pogledati nekoliko mađarskih grupa i bendova. Jedan mađarski manje poznat bend zove se Lefi, to je francuski naziv benda, ali nema veze. Oni dolaze iz Vojvodine i sviraju mađarske pjesme. I 3+2, jedan dosta poznati mađarski bend koji će predstaviti i čardaš muziku i pop i rock, različite žanrove. Festival se nastavlja u nedjelju na 8. Baranjskom kupu, odnosno Fišijadom, na kojoj će pobjednik moći sudjelovati na državnom natjecanju u Belom Manastiru. Nedjeljni program trajat će sve do ponoći uz zabavno umjetničke priredbe, s čime završava Paprika Fest. No to je samo početak mjeseca baranjske kuhinje. Događanja su radionice, 6 radionica ukupno diljem čitave Baranje. Na seljačkim domaćinstvima u raznim lokacijama i mjestima, u Čemincu, u Zmajevcu, u Lugu, u Kopač, u Bilju, Dražu, do Boševice. Znači imamo više lokacija sa različitim menijima gdje se prezentira i podučava kako pripraviti tradicionalnu recepturu baranjskih specijaliteta. A posjetitelji će biti uključeni i u zabavni program na seljačkim domaćinstvima gdje će moći vidjeti i park sa preradima u Bilju, a čut će se i baranjski gajdaši. Posljednji datum održavanja mjeseca baranjske kuhinje je 26.10. To je, nadamo se da će nas vrijeme poslužiti, i posljednja radionica u Dražu, pardon, u Svinjski paprikaš, Natrgano na Golubove, izletište Kalinka. Ove godine sve radionice započet će tradicionalnim baranjskim doručkom za sve sudionike, a svi koji žele sudjelovati mogu se prijaviti putem internet stranice Turističke zajednice Bilje Kopački Rit.